Dame i gospodo, uputila sam predlog Hrvatskom saboru da zaključkom obveže hrvatsku vladu na podnošenje izvješća o demografskim kretnjama u Hrvatskoj, kao i o uzrocima demografskog sloma koji trenutačno Hrvatska doživljava. Isto tako, predložila sam da je vlada obvezna dostaviti usporedne podatke o demografskim kretnjama, ali i o poticajnim demografskim mjerama u državama članicama Europske unije, u Češkoj, Slovačkoj, Mađarskoj, Poljskoj, Sloveniji, Njemačkoj i Austriji. Ove godine je upisano 2000 manje prvašića nego prije 2 godine, a prije 20 godina bilo je 15.000 više djece upisano u prvi razred. Hrvatska je 2011. godine imala 4.284.000 stanovnika, a 2021. godine 3.870.000. S tim da je stvarna brojka stanovnika i manja, s obzirom na to da je propisivanje 2021. godine bilo moguće i digitalno. Jesu li ove činjenice znak za uzbunu? Jesu, ali pod uvjetom da je društvo uređeno i da se zakoni poštuju. Međutim, u društvu u kojemu vladaju nepravda i korupcija, ovo nije tema, kao što to kaže premijer Plenković. Plenkoviću i njegovim pomagačima iz vlasti, kao i onima iz fiktivne oporbe, jedina tema jest skrb da se uska skupina odabranih može protupravno bogatiti, te da se ta korupcija ne razotkrije. Plenkoviću i sadašnjim moćnicima jest cilj da se hrvatski građani pomire s korupcijom i nepravdom kao prirodnim stanjem u kojem jednu aferu prekriva druga afera i nijedna se ne rasvjetljava. Zato se u Hrvatskoj svi moramo zapitati kako je moguće da je Hrvatska u ovakvom alarmantnom demografskom stanju, ili točnije rečeno da se Hrvatska na ovako brutalan način razgrađuje, a da se u javnom prostoru o ovome pitanju ne vodi rasprava, niti se traže rješenja. Mi se moramo izboriti zato da se u hrvatskoj javnosti govori i odgovori na pitanje zašto građani Češke, Poljske ili Slovenije ne napuštaju svoju domovinu kao što je napuštaju hrvatski građani. Odgovor za iseljavanje hrvatskih građana moramo tražiti u načinu funkcioniranja države i njezinih institucija. U Češkoj, Poljskoj ili Sloveniji državne institucije funkcioniraju, a država skrbi za dostojanstven život svojih građana. Sama činjenica da se nakon objavljivanja ovih alarmantnih demografskih podataka o odumiranju Hrvatske vlada uopće nije oglasila, a skandalozni predsjednik Hrvatskog sabora Jandroković nije inicirao raspravu o navedenoj temi, iako je bio dužan to učiniti, jest dokaz da vladajuće strukture u Hrvatskoj ne rade za hrvatske građane, već su cjelokupni sustav podredili uskoj skupini odabranih. Za budućnost hrvatskih građana i za državu Hrvatsku uopće ih nije briga. Ovdje jasno želim naglasiti, Hrvatski sabor ne postoji zbog interesa krupnog kapitala ili političkih struktura. Hrvatski sabor je predstavništvo hrvatskih građana i dužan je, naglašavam, dužan, raspravljati i donositi odluke u korist hrvatskih građana. Znači, sabor postoji zbog naroda, a ne narod zbog sabora. Upravo iz tog razloga tražit ću supotpis drugih saborskih zastupnika tako da ova točka odmah dođe na dnevni red, jer stanje u Hrvatskoj ne trpi više nikakvo odgađanje. Sve relevantne studije jasno potvrđuju da je raseljavanje hrvatskih građana uzrokovano i lošim životnim standardom i općom društvenom nepravdom koju su hrvatski građani izloženi. A ta dva uzroka su povezana, jer niske plaće, loši uvjeti rada i zlouporabe u svim segmentima hrvatskog društva jesu posljedica protupravno blokiranih hrvatskih institucija. U nijednoj drugoj europskoj državi ne bi bilo moguće da se dogodi afera INA, u kojoj je navodno 4. razina ukrala milijardu kuna, dakle 130 milijuna eura, a da nakon godine dana od spoznaje te afere nitko nije u istražnom zatvoru i da se o toj aferi u javnosti uopće više ne govori. U nijednoj drugoj europskoj državi ne bi bilo moguće da akteri te afere INA budu u stanju nakon samo nekoliko mjeseci prouzročiti novu aferu, takozvanu HEP plin aferu. Jer PPD-ovske strukture i okruženje Andreja Plenkovića, to jest on osobno, jesu akteri i afere INA i afere HEP plin. Podsjećam da je Andrej Plenković u svezi INE osobno uključen u nanošenje štete državi Hrvatskoj. Od gubljenja međunarodnih arbitraža do zatvaranja rafinerije u Sisku i jeftinog izvoza hrvatske nafte u Mađarsku te skupog vraćanja u Hrvatsku. Ovi primjeri dokazuju da državno odvjetništvo ne radi po Ustavu niti po zakonu. To pak omogućava navedenu korupciju te posljedično doprinosi općem siromaštvu i nepravdi u Hrvatskoj. Sutra će se navršiti godina dana od željezničke nesreće kod Novske. U njoj su poginula 3 naša sugrađana, Mario Gusak, Tadija Matković, te mladi 17-godišnji Andžeo Filip Pezić. Do koje mjere nepravda vlada u Hrvatskoj govori i činjenica da su u Ministarstvu unutarnjih poslova, DORH-u i Agenciji za istraživanje željezničkih nesreća krivotvorili istragu, te su istragu zaključili s tvrdnjom da su krivci poginule osobe, što je bezobrazna i bezobzirna laž. S ovog mjesta poručujem i Davoru Božinoviću i Zlati Hrvoj Šipek, neka ih bude sram i da će kad-tad sigurno za ovo odgovarati. O manipulacijama u svezi ove željezničke nesreće izvještavala sam podrobno. I ako netko ima pitanja, imam egzaktne podatke u kojem dijelu je manipulirano ovom istragom. Dame i gospodo, razina zlouporaba državnim sustavom koja se događa u Hrvatskoj jest uzročnik nepravde i siromaštva s posljedicom raseljavanja hrvatskih građana. Jedan zagrebački liječnik mi ovih dana svjedoči do koje razine sežu zlouporabe, primjerice u sustavu zdravstva, kako razaračko bezakonje dolazi do apsurda. Čak se i šefovi odjela unutar kliničkih zavoda imenuju na temelju protekcija i stranačko-koruptivnih kriterija. Zbog kršenja svih kriterija pristojnosti, ali i pravila, ovih dana su se javnosti obratili predstavnici akademske zajednice. Apostrofirali su bivše ministre znanosti koji su s pozicije moći sebi osiguravali znanstvene karijere. Što nam ovi primjeri govore? To govori da se rad, rezultati, marljivost i znanje u potpunosti obezvrijeđuju i to u korist nepotizma, korupcije i opće društvene destrukcije. Upravo su Andrej Plenković, Gordan Jandroković, Davor Božinović, Zoran Milanović, Tomislav Tomašević ili Emil Tedeski plastični primjeri neznanja, protekcije i dokazane nesposobnosti koji danas vladaju u Hrvatskoj. Svi navedeni su na svojim pozicijama zato što se poštenje, moral i domoljublje sustavno spriječavaju kako bi nesposobni i nemoralni mogli izrabljivački živjeti na teret hrvatskih građana. Vladajućim strukturama je od egzistencijalnog i za njih od presudnog značenja da pravosuđe, ali i sve druge državne institucije budu blokirane, jer samo na taj način oni mogu opstati. Ovdje želim kratko opisati štetnost koju čini ova koruptivna skupina, jer štetnost korupcije nije samo u konkretnoj materijalnoj šteti. Kako bi korupcija bila moguća, potrebno je onesposobiti redovno djelovanje cijeloga sustava. Primjera radi, u spomenutoj aferi INA sudjelovao je kum glavnog tajnika HDZ-a Katičića, izvjesni odvjetnik Šurjak. Katičić je, kao što je poznato, osobni prijatelj s premijerom Plenkovićem. Da smo u bilo kojoj drugoj članici Europske unije, u aferi INA bi se rasvijetlilo djelovanje Plenkovića, Katičića, PPD-ovca Vujnovca i Josipa Jurčevića. Ali to se u Hrvatskoj nije dogodilo, jer je Plenković blokirao rad DORH-a. Plenković naravno nema zakonske ovlasti zabraniti da DORH nešto radi. Dakle, možemo zaključiti da Plenković putem ucjene ili prisile spriječava zakonito djelovanje državnog odvjetništva. A kad je neko tijelo blokirano, onda ono nije blokirano samo u jednoj aferi, već to postaje spirala protuzakonitog djelovanja. A ta spirala protuzakonitog djelovanja odražava se na sve društvene segmente koji su i doveli do duboke krize u kojoj se Hrvatska danas nalazi. U Hrvatskoj se pak o krizi ne govori, jer su Plenković i družina medije stavili pod potpunu cenzorsku kontrolu. I ovu moju konferenciju za medije će se cenzurirati. Međutim, navedenim koruptnim scenaristima poručujem da se istina nikada nije dala zabraniti, te će istina koju promičem pronaći put do hrvatskih građana. Mi u Hrvatskoj u navodno ozbiljnim političkim medijima čitamo o tračevima i svakakvim bezvezarijama, ali o siromaštvu, raseljavanju i općim zlouporabama. O tome ne možemo čitati. Ali zato ugledni njemački Weltam Sonntag u svojoj reportaži o stanju u Europskoj uniji Hrvatsku svrstava među najsiromašnije europske države koja je blokirana korupcijom. Naše susjede Slovence svrstavaju u napredne i inovativne. Upravo na primjeru Slovenije, u kojoj na gotovo svim izborima dođe do promjene vlasti, svjedočimo o lažljivosti koju promiču vladajući moćnici u Hrvatskoj. Sadašnji slovenski premijer Golob samo je nekoliko mjeseci prije izbora osnovao stranku i osvojio vlast. U Hrvatskoj pak mediji šire laž da smo osuđeni na korumpirani HDZ, SDP i njihove klonove i to do sudnjega dana, što naravno nije istina. Zbog svega navedenog, inzistirat ću da Hrvatski sabor provede raspravu na temelju činjenica i to u usporedbi s drugim članicama Europske unije kako bi se dokazalo da je moguće imati uređenu državu koja je u stanju skrbiti za svoje građane. Nema nikakvog razloga da u Hrvatskoj ne vrijede isti kriteriji djelovanja javnih institucija, u ovom slučaju Hrvatskog sabora, kao i u drugim državama Europske unije. Dakle, ukoliko određeni zastupnik želi dobro svojoj državi, on će potpisati ovaj moj zahtjev i u Saboru ćemo obaviti civiliziranu, demokratsku raspravu iz koje će onda proizaći zaključci u korist hrvatskih građana. Koliko se netko bude suprotstavljao, to znači da on želi da Hrvatska ostane u mraku korupcije iz kojeg će građani i dalje bježati. Svi oni koji pričaju o domoljublju ili o socijalnoj pravdi, na ovome zaključku će pokazati svoje pravo lice. Ili si za pravdu, ili si za korupciju i za razaranje Hrvatske. Hrvatskoj javnosti mogu jamčiti da ću skupa sa strankom OIP iskoristiti sva raspoloživa demokratska sredstva, da pobjedimo korupciju i nepravdu, te da Hrvatska postane država u kojoj će se Hrvati vraćati, a ne da će Hrvati i dalje iz nje iseljavati. Sigurna sam u uspjeh jer su Hrvati kroz svoju povijest uvijek pokazivali i dokazivali da znaju pobijediti nepravdu. I zato ćemo znati pobijediti i sadašnje korumpirane i nemoralne smutljivce. Hvala vam lijepa.